Stop majorizaciji Hrvata u BiH poručilo je 142.345 potpisnika peticije. Zbog dobrog odziva potpisivanje peticije trajalo je 5 dana više. Organizatori su zadovoljni, broj potpisnika daje jasnu poruku. Pokazalo su svu ogorčenost nepovoljnom pozicijom Hrvata kao konstitutivnog naroda u BiH, ali su i na najjasniji način pokazali i njegovu odlučnost da se suprotstavi daljnjem političkom marginaliziranju i ponižavanju Hrvata kao naroda. Peticiju će poslati na brojne domaće i strane adrese, od OHR-a do Europske komisije, glavnog tajnika UN-a ili pak njemačke kancelarke Angele Merkel. Očekuju dobar učinak. Želimo utjecati na promjenu Ustava i da se dovedemo u jednakopravan položaj i naravno promjena tako lošeg izbornog zakona. Peticijom se najprije želi upozoriti na izbornu volju Hrvata u Bosni i Hercegovini i njezino poštivanje, a potom i na nužnost što skorijih ustavnih i zakonskih promjena. Vrijeme tenkova i crnih kapuljača je prošlo, ističu organizatori peticije, aludirajući na 2001. godinu. Tek istinska jednakopravnost, poručuju, vodi sretnjoj budućnosti cijele zemlje.